ništa u Bosni i Hercegovini nije srpsko osim naziva Republika Srpska, jel? A ne znam ni hoće li to tako ostati. Radije bih danas umro nego dopustio da genocidaši zavladaju dijelom Bosne i Hercegovine. Mogu početi, neće znati kako će to završiti. Će prvo Varniće je problem nastati na Brčkom, prva intervencija EUFOR-a na Brčkom, a da će zatim to da se nastavi po liniji entitetskoj, koji će neko pokušati da obilježi, a mi to nećemo dopustiti. I da ćemo i polako kolapsirati korak. Da ćemo i polako uvući zemlje na Balkanu, da će zatim prijateljske zemlje koje neće dopustiti da Bošnjaci dožive ono što su doživjeli određeno. Da će se to sve polako involvirati kako to biva sa ratovima, to se neumitno desiti. Što se nas tiče, nikada, dakle nakon poniženja i zla koje su mi ovdje pretrpili Bošnjaci u ovoj zemlji, u kojoj se zovemo, nikad neće Tomaštica, Srebrenica, Luka Brčko, Keraterm i tako dalje, biti ništa do Bosne i Hercegovine, nikada. Možemo se boriti za to godinu dana, politički, diplomatskim, vojnim sredstvima, 10 godina, 50 godina. Oni koji u to krenu, znaće kako su počeli, vjerojatno što biti neki referendum. A onda neće znati kako će iz toga izaći. Neće znati kako da iz toga izaći. Jer nama je lakše, sigurno, ući u drugu rundu ili u drugo poluvrijeme borbe za ovu zemlju, nego dopustiti da nekim non-paperom urade ono što nisu radili genocid.